najaviti, dakle, da ćemo sada imati izjave naših panelista sa okruglog stola gdje smo razgovarali o zapravo utjecaju patrijarhata i antirodnih pokreta na stopu nasilja nad ženama u Hrvatskoj. Podsjetila bih najkraće moguće da smo zemlja koja je treća u Europskoj uniji po broju femicida, a da i dalje, unatoč tome što jednom mjesečno barem slušamo o prebijenim i ubijenim ženama na glavnim vijestima, i dalje tretiramo nasilje nad ženama kao incident, kao nešto što nije moguće spriječiti, kao dijelo nekog pomahnitalog luđaka, a ne kao rezultat društvenog okvira u kojem je, koji dovodi do toga da je zapravo nasilje normalizirano. O tome smo razgovarali sa zaključcima kako zapravo širiti prostor slobode za žene u ovoj zemlji i kao odgovor na jačanje upravo onih glasova koji bi ženama prava i slobodu uzimali. Evo, prvo bih zamolila pravobraniteljicu koja je bila panelistica da nešto kaže.